Thank you.
Petar Marić, prva osoba. Marino Šalija, treći koš. Krećemo u drugu četvrtinu koju domaći sastav ulazi sa tri koša prednosti. Andro Matulović.
izmjena ovog sastava zalogaja, umjesto Črnjevića uvijek se vratio prvoza Filip Bundović. Thank you.
Miše Dimenić, druga osoba. Ekipa Zaboka, istovetna Moros, a Prajstva Samba će vratiti za sloboda bacanja. Izvina ovog sastavu Zaboka, igra na ovišta Robert Pleš, a vraća se sa brojem 11, Petar Marić. Thank you.
će doći raditi. To ću ja onda napraviti, koliko treba. Thank you.
Slobodan Vatrgan, inače Petar Planić. Thank you.
Thank you.
17. Koš njegova treća trica. Thank you.
Yeah.
Thank you.
prvi koš.